znate kako to ide. Ubihači čim se pade, dolaze igrači sa strane, čim ne pada onda igra i domaći, to je tako već zadnjih 20 godina. Bilo je dobro krenulo prvi 7-8 kola, međutim to je sve nekako guralo se na silu. Gurali smo neke igrače koji nikada u životu nisu igrali te pozicije, da igrali te pozicije. Na moj sam dolazak u razgovor sa ljudima iz kluba, tražio sam da se zaposli moja žena. Prošlo se 2 mjeseca, još me niko iz kluba nije kontaktirao. Klub nije ispoštovao svoj dogovor, ja neću svoj ispoštovati, to je to. Kada popio koju čašicu više, zna preći neku granicu profesionalizma i odnosa prema igračima.